Ja se osjećam dobro jer mi je dobar osjećaj imati državu koja funkcionira. Osjećam se dobro jer mi je dobar osjećaj imati vladu koja se i profesionalno i predano brine o državnim interesima. Osjećam se dobro jer je dobar osjećaj imati diplomaciju koja se zna nositi s izazovima. I osjećam se dobro, pod uvjetom da se to ovog časa ne pokvari, jer je dobro imati i sabor koji je u stanju hladne glave i racionalno govoriti, razgovarati i donositi odluke u temama ovog kalibra.